Od vlade, o kakvom signalu se radi? Tražali oni pomoć ili odgovor na neka pitanja? Što su konkretno tražili u direktnom kontaktu s vama? Problem Jakuševca nije problem od jučer. Meni je izuzetno žao da je jedan djelatnik, nažalost, o ozbiljnom incidentu koji se dogodio, toliko teško ozlijeđen da mu je ruka amputirana. Žao mi je zbog njega i njegove obitelji. To naravno nije dobro. Podsjećam još jednom ono što sam rekao prije dva dana. Odgovornost za ovo odlagalište otpada je na gradu Zagrebu. Vlada Republike Hrvatske surađuje sa svim jedinicama lokalne i područne samouprave. Zagreb je to u tom smislu i grad i ima status i županije. I mi ćemo naravno pomoći gradu Zagrebu, ne samo zato što smo Zagrepčani i što volimo Zagreb, nego smatramo da je i naša dužnost da se uključimo u rješavanje ovoga problema i siguran sam da ćemo u vremenu koje je pred nama iznaći jedno rješenje